Čovjek na ovome svijetu traži ljude i traži stvari koje ga čine sretnim. Kako bi i sam bio sretan uz ljude koji će ga učiniti sretnim i stvari od mjesta gdje živi, od posla koje gradi, kako bi bio u životu sretan. Biti sretan, uspješan, perspektivan je veoma lijepa namjera i jedna je od ciljeva i intencija naše vjere. Da, dobro ste čuli. Intencija, smisao, cilj naše vjere jeste da čovjek bude sretan. Cilj naše vjere je da čovjek bude uspješan, da čovjek bude zadovoljan. Kako kao pojedinac, individua, tako kao član bračne zajednice, tako kao član porodice, član društva u cjelini, da čovjek bude sretan. Vjera je cijenjena, braćo, zbog toga i propisana da bi bila put, da bi bila pravac, da bi imala svoje vrsne signale ljudima kako da ostvare sreću na ovome svijetu. I zbog toga treba zaključiti da vjera nije teret, niti ikada vjera smije ljudima biti teret. Vjera nije teret kojeg mi ne možemo podnijeti, jer Allah Dželešanu kaže la yukellifullahu nefsan illa vus'aha. Allah nije naredio ljudima nešto što oni ne mogu izvršiti. Nego Allah dobro zna nas koje je stvorio, zna kakvi smo mi, zna našu dušu, zna naše mogućnosti, sposobnosti i tačno što nam propiše u biti ono što mi možemo i trebamo za sebe uraditi. Cijenjena braćo, Allah Dželešanuhu u suri An-Nahl, u kuranskoj suri, govori o garanciji sreće na ovome svijetu. I Allah Dželešanuhu govori koji će ljudi biti sretni, spokojni i zadovoljni na ovome svijetu, a nagrada na ahiretu ih čeka još veća. Poslušajmo da vidimo o čemu se radi. Kaže uzvišeni gospodar, men amila salihan min zekerin ev unsa, vohuva mu'minun. Kogod bude učinio dobro i kogod bude činio dobro, bio muškarac ili žena, ovdje smo svi na istoj ravni. U činjenju dobrih dijela svima nam je jednako potrebno. Kaže Allah Dželešanu, men amila salihan min zekerin ev unsa, vohuva mu'minun. Ko bude činio dobra dijela, muškarac ili žena bio, a bude vjerovao u Allaha Dželešanuhu, felenuhijennehu hajatan tajibe. Mi ćemo mu dati da proživi lijep život. Ponovit ću, ko bude činio dobra djela, muškarac ili žena, a vjerovao u Allaha, mi ćemo mu, kaže Allah Dželešanuhu, dati da proživi lijep život. Vole neđzijennehum eđerehum bi ahsani ma kanu ja'melun. A na ahiretu ćemo im dati još bolju nagradu nego li su oni zaslužili. Cijenjena braćo, ovo je Allahovo obećanje. Da onome ko bude vjerovao i dobra djela činio, bio muškarac ili žena, da će Allah će dati da proživi lijep i zadovoljan i ugodan život na ovome svijetu, a na drugom svijetu će mu dati još ljepšu nagradu. Šta je to hayatan tayyibe koji se spominje ovdje, lijep život? Šta to znači? Šta je to što će Allah dati ljudima koji budu vjerovali i dobra djela činili, hayatan tayyibe, lijep život? Mufesiri, oni koji tumače Kur'an, nam objašnjavaju, recimo Ibn Abbas radijallahu anhu kaže, onaj ko bude vjerovao i činio dobra djela, Allah će mu dati lijep život, odnosno daće mu opskrbu, daće mu dozvoljenu halal opskrbu, daće mu ono što mu je dovoljno u njegovom životu. Dok recimo Hazreti Alija radijallahu anhu kaže, ko bude vjerovao i činio dobra djela, Allah će mu podariti zadovoljstvo. Taj čovjek će biti u duši zadovoljan. Biće zadovoljan sa onim što ima. Imam Taberi tamo navodi da hayaten tayyibe, lijep život znači sreća. Ko bude vjerovao i dobra djela činio, Allah će mu podariti sreću. Imaće osjećaj da bude sretan. I to ne samo osjećaj, biće u biti sretan. Na kraju cijenjena braćo, mufesiri nam objašnjavaju da onaj ko bude radio, kao što kuranski ajet govori, bude vjerovao i dobra djela činio, Allah će mu podariti lijep život koji se ogleda u dobroj opskrbi, spokojnom i dostojanstvenom načinu života te zadovoljstvom i srećom na oba svijeta. Zar ovo nije cilj svakog razumnog čovjeka da živi na ovome svijetu lijepo, sretno i uspješno, vjerovatno i sigurno jeste cilj svih nas? Kaže Muhammed a.s. Kad efeleha men esleme, doista je sretan i uspješan ona osoba koja prihvati din i islam.
koja spozna svoju vjeru, koja spozna svoga gospodara, koja spozna vjeru i radi onako kako vjera od čovjeka traži. Kaže, sretan je i uspješan onaj koji spozna i primi i prihvati svoju vjeru i bude predan svojoj vjeri. Imate još dva uvjeta kako da budemo potpuno si sretni. Kaže dalje poslanik alejhiselam, "Voruzika kefafen, voruzika kefafen." I sretan i uspješan će biti onaj koji prihvati svoju vjeru, a zatim bude opskrbljen sa onim što mu je potrebno. A svi mi imamo ono što nam je danas prijeko potrebno. Allah Dželešanu je Er-Razak, onaj koji opskrbu daje. U njegovim rukama je vlast, u njegovim rukama je moć, u njegovim rukama je opskrba i on šalje ljudima opskrbu. A ljudi ustaju za tom nafakom. I kaže dalje poslanik alejhiselam, وَقَنَّعَهُ اللَّهُ بِمَا آتَاهُ. Ovo je meni najvažniji dio. Poslušajte, ispočetka ćemo hadis. Sretan i uspješan je onaj koji prihvati svoju vjeru i bude predan u svojoj vjeri. Zatim, kada mu Allah dadne ono što mu je potrebno, da ima i treća stvar i bude zadovoljan sa onim što mu Allah dadne. Sretan i uspješan je čovjek koji se prihvati svoje vjere, koji ima opskrbu koja mu je potrebna i koji je zadovoljan sa onim u životu što ima. Prenosi se da je jedan velikan kazao, tumačeći ovaj hadis, dobar i lijep život, kaže, nije kako to neki ljudi razumiju, sigurnost od nevolje, sigurnost od siromaštva, bolesti i iskušenja, nego naprotiv, kaže, lijep i dobar život je onaj kada je čovjek čistog srca, kada je čovjek širokogrudan, da je smiren i da je zadovoljan sa onim što mu Allah dadne. Samo oni, cijenjena braćo, koji su zadovoljni Allahovom odredbom, su sretni ljudi. Sretan je onaj koji zna, ono što mi je se desilo, nije me moglo mimoići. A ono što me mimoišlo, nije mi se moglo desiti. I zato imate drugu vrstu ljudi koji su nesretni. Oni su nezadovoljni. Šta god da im ti uradiš, on će uvijek tražiti više. Šta god dobra da mu učiniš, on će uvijek pomisliti, pa može još bolje, može još više. Njima ne treba ništa, nego njima treba prije svega zahvalnosti i treba zadovoljstva, da budeš zadovoljan onome čime ti Allah dao. Narodna izreka je lijepa, kaže, onaj ko nije zahvalan, u našem slučaju zadovoljan, na orahu neće biti ni na tovaru. Cijenjena braćo, drugi dio nagrade, kaže Allah Želešanuhu, vole neđ zijennehum, a nagradit ćemo ih na ahiretu još boljom nagradom. A to je, kako kaže se u suri Al-Bekare, وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا صَالِحَاتِ i obraduj one koji vjeruju Allaha i čine dobra djela dženeckim ljepotama, odnosno velikom Allahovom nagradom. Cijenjena braćo, ovo su obećanja veoma jasna. Svi oni koji vjeruju u Allaha, a to smo mi, a zatim svoje vjerovanje dokazuju dijelima, dokazuju svojim lijepim postupcima, svojim dobročinstvom, takvi će živjeti na dunjaluku lijepo. Allah će ih zaštititi na dunjaluku, a na ahiretu će ih sačuvati džehennemske kazne. Za vjernike životni moto, za svakoga od nas treba da bude vjerovam, vjerujem i dobra djela činim. U biti, naše ponašanje, naša djela su najbolji pokazatelj našeg imana, našeg vjerovanja. Ako želiš da vidiš kakva je to tvoja vjera, pogledaj kakva djela činiš. Nije vjera imaginarna slika koju mi sami o sebi stvorimo, jer mi svi volimo da smo lijepi, volimo da smo uredni. Najbolji pokazatelj naše vjere jesu djela koja činimo. Jesu riječi koje ja govorimo. To je vjera. To je ono što mi radimo. Zbog toga, ako želimo da nam vjera bude jaka, pojačajmo i dobrim djelima. Jedne prilike, Allahov poslanika, alejhiselam, su upitali, Allahov poslaniče, koje će to djelo najviše ljude uvoditi u džennet? Ili u drugim predajima, zbog kojih djela će ljudi biti uvedeni u džennet? A onda je poslanik, alejhiselam, kazao, tako vallahi wa husnul huluki. Najviše će ljudi ulaziti u džennet zbog bogobojaznosti i lijepog ponašanja. Zbog bogobojaznosti i lijepog ponašanja. Najljepši ukras bogobojaznosti je lijepo ponašanje. Lijepi maniri, lijep odgoj, čestite osobine, jer nema bogobojaznosti onaj ko se ne zna sa ljudima lijepo ponašati. Nema bogobojaznosti onaj koji ne može kontrolisati svoj jezik. Nema bogobojaznosti onaj koji nema lijepe odnose sa ljudima. Poslanik alejhiselam kaže, bogobojaznost i lijepo ponašanje će ljude uvoditi u džennet. A šta će to ljude uvoditi u džehennem, pitaše? A on je pokazao na šta? Na jezik. Jezik i nekontrolisanje svojih strasti. Cijenjena braćo,
Vjernici koji svoje vjerovanje čuvaju dobrim djelima, oni moraju u svom životu imati principe. Vjernik mora biti principijelna osoba. Mora imati principe u svome životu. A to su osnovna dva principa i tu ćemo završiti hudbu. Jeste blagodati koje ti Allah podari, da na njima budeš zahvalan. Da kada ti Allah nešto dadne lijepo, dadne ti nešto dobro, dadne ti blagodat koju uživaš, a sve što mi danas imamo je blagodat. Da budeš zahvalan Allahu, da budeš zadovoljan. A drugi princip se navodi, kaže kada te Allah iskuša, kada te stavi na stanje bolesti, u stanje neimaštine, u stanje tuge, nemoći, da Allahu opet budeš zahvalan i da budeš strpljiv na onome što te Allah iskušao. Kaže poslanik alejhi selam, ađeben li emril mu'mini, čudan li je slučaj sa vjernikom. Sve što mu se desi u životu za njega je samo dobro. I ni s kim nije tako osim sa vjernikom. Kaže poslanik dalje, kada ga zadesi nešto lijepo, kada ga zadesi sreća, vjernik se zahvali Allahu što mu je lijepo, pa ga Allah nagradi što mu je se zahvalio na onome što mu je dao. Vidi ovo, Allah ti podari nešto lijepo, podari ti čestu djecu, bolan, podari ti zdravlje, ti se zahvališ Allahu na zdravlju, pa će te Allah nagraditi zato što ti njemu zahvalio. A kaže dalje poslanik alejhi selam, a kada ga zadesi neka nesreća, on se strpi, pa ponovo ga Allah nagradi zbog onoga što je strpljiv u teškom stanju. Onaj koji pravilno shvati i razumije svoju vjeru, on će biti zadovoljan Božijom odredbom. Ali čovjek mora raditi i pružiti svoj maksimum. Ona osoba koja shvati svoju vjeru, on će shvati ko su to ljudi. Ljudi su cijenjena braća, kako kaže jedan doktor, ljudi su samo zemlja. Mi smo prašina. Od zemlje smo stvoreni, u zemlju ćemo se vratiti, zemlju će na nas staviti i zemlje će nas proživjeti. I onaj ko shvati svoju vjeru, on se ne boji ljudi. Zašto da se bojiš čovjeka, bolan? Ljudska vlast je prolazna vlast. Ljudska moć je prolazna moć. Čovjek mora proći, nemoj se bojati čovjeka. Čovjek je samo parče zemlje u kojoj će biti ukopan. Čovjek je parče zemlje u kojoj će nestati 60, 70, 80 godina. Onaj ko pravilno shvati svoju vjeru, on se ne boji ljudi, on se boji svoga gospodara. Ali cijeni i poštuje ljude. Draga braća, na kraju ćemo završiti sa predajom koju Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi od poslanika alejhi selam, gdje se navodi da je Allahov poslanik rekao: "Ittaqil maharime takun a'badan nas." Ovo su četiri kratke rečenice, ali ih možemo zapamtiti. Čuvaj se Allahovih zabrana, bit ćeš najpobožniji čovjek. Čuvaj se onoga što je Allah zabranio, bit ćeš najpobožniji čovjek. Vardi bima qasama Allahu leke tekun agnen nasi. Budi zadovoljan sa onim što ti Allah dadne, bit ćeš najbogatiji čovjek. Wa ahsin ila jarike takun mu'minan. Budi dobar prema svome komšiji i bićeš pravi vjernik. Wa uhibbu lin-nasi ma tuhibbu li nafsika takun muslima. I voli ljudima ono što voliš i samom sebi i bićeš istinski musliman. Ponovit ćemo. Čuvaj se Allahovi zabrana, bićeš najpobožniji čovjek. Budi zadovoljan sa onim što ti Allah dadne, bićeš najbogatiji čovjek. Čini dobročinstvo svome komšiji, čuvaj komšiluk, bit ćeš pravi vjernik. I voli ljudima ono što voliš sebi, bit ćeš istinski musliman. Allaha dragog molimo da onu garanciju koju on spomenuo, oni koji vjeruju i dobra djela čine, ja ću im podariti lijep život, spokojan život, da upravo se odnosi na nas, da vjerujemo i da dobra djela činimo, a Allah će dobročinitelje uvijek nagraditi. Amin.